Probat ću ja malo s kacige. Ovdje je sunce. Meštar Mirvad u akciji.
Kada svježiš, sad je u redu. Moram ga ukopčat, ne mogu ga posle izvaditi. Teško mi ga onaj svog čička. Hvala. Hoćeš li ispred ovdje njega? Kasnije, kad on ode. Možda ću čak otići malo niže dobiti.